nekoliko činjenica koje možda županu nisu bile toliko poznate pa ću ga ja podsjetiti. Sokovi od povrća su koncentrirani izvori vitamina, minerala, antioksidanasa i drugih hranjivih tvari koje povrće sadrži. Konzumiranje sokova od povrća može vam pomoći da brzo apsorbirate hranjive tvari, što može pružiti brojne koristi. Primjerice, bogatstvo nutritijenata, poboljšanje probave, detoksikacija, jačanje imunološkog sustava i poboljšava energiju i vitalnost. To se tiče sokova od povrća. Što se tiče sokova od voća, nabrojat ću samo neke. Sok od jabuke pomažu liječenju artritisa i reumatskih bolesti, umiruje organizam, te čisti probavni sustav. Sok od marelice je dobar za liječenje anemije. Sok od kupine se može koristiti za liječenje upale grla i protiv proljeva. Sok od kivija smanjuje loš kolesterol u krvi. Sok od limuna je odličan za detoksikaciju organizma i čišćenje kože. A i sok od naranče koji se najčešće konzumira pomaže u liječenju nervoze, stresa i nesanice. Dakle, pravo piće za župana. Svi navedeni sokovi mogu se slobodno konzumirati prije i poslije vožnje, ne utječu na sposobnosti vozača, čime čine sigurne, dakle, i vozača, i suputnike, i ostale sudionike u prometu. Poboljšavaju društvenu klimu, a i nisu štetni za građane Vukovarsko-srijemske županije. Stoga, teško je nešto pristojno, dodatno reći o ovome što je ponovo napravio župan, osim da ga, kad se otrijezni, pozove da podnese ostavku. I naravno njegovu stranku da ga ispiše iz članstva, ako to već nije napravio. A sada, naravno, ako imate još pitanje, vidim da se i gospođa Brečić već ima. Dobro. Znači, mandat biti u dvostrukom mirovanju. Možda nekom od genijalaca u HDZ-u se sjeti da je minus i minus daju plus, da mirovanje znači ponovno kretanje. Tako da ne znam, nikako to ne iščitavam. Iščitavam tako da vjerojatno očekuju lokalne izbore da ga se riješe. Da kandidiraju nekog drugog, a do tada mole Boga da još nekoga ne ubije kao što jedan drugi to ne.